Ivan Raguž posthumno, general u miru, glavni policijski savjetnik, pukovnik Hrvatske vojske i hrvatski ratni vojni invalid. Rodom Hercegovac, od početka Domovinskog rata sudjelovao je u stvaranju Hrvatske države. Do početka Domovinskog rata obnašao je dužnost zapovjednika policijske postaje Neum, te 1990. godine dolazi u policijsku upravu Slavonski Brod kao policijski inspektor. Osnivanjem Zbora narodne garde, 3. bojne 3. gardijske brigade Hrvatske vojske Kobre u lipnju 1991. godine postavljen je na mjesto zamjenika zapovjednika gdje s postrojbom prolazi ratišta diljem Hrvatske. Na toj dužnosti ostaje do kraja 1992. godine, gdje se zbog potrebe službe vraća u policijsku upravu Brodsko-posavsku kao glavni policijski savjetnik, gdje ostaje do umirovljenja. Umirovljen je u činu generala Hrvatske vojske. Odlaskom u mirovinu aktivan je u udrugama veterana 3. gardijske brigade Hrvatske vojske, kao i u Hrvatskom generalskom zboru s temeljnim ciljem promicanja hrvatske vojne misli i tradicije, zajedništva te zaštite ugleda i dostojanstva hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata, hrvatske nacionalne tradicije i temeljnih vrijednosti na kojima je stvorena Hrvatska država. Za svoj doprinos u obrani suvereniteta Republike Hrvatske odlikovan je od strane predsjednika Republike Hrvatske redom Bana Jelačića za iznimno uspješno zapovijedanje postrojbama, spomenicom Domovinskog rata, spomenicom Domovinske zahvalnosti i medaljama Vukovar i Bljesak. Ove godine umro je iznenada u svojoj 64. godini života. Iskazujući sućut i najveće poštovanje za izniman doprinos u Domovinskom ratu i obrani suvereniteta Republike Hrvatske, dugogodišnje nesebično zalaganje i pomoć u mirnodopskom vremenu, promicanju istine i zaštite ugleda i dostojanstva hrvatskih branitelja, hrvatske nacionalne tradicije i temeljnih vrijednosti na kojima je stvorena Hrvatska država, na ponos građana i grada Slavonskog Broda, dodjeljuje se Zlatna čaplja, nagrada za životno djelo.